Ovog puta smo u Val Thoransu. Pokazat ćemo vam da to nije samo skijanje, nego da je to i party destinacija s puno sadržaja izvan staza. Pokazat ćemo i cijene nekih sadržaja, a dobit ćete i puno drugih korisnih informacija. Tu na karti lijepo vidimo raspored staza u odnosu na centar mjesta. Ispod samog Val Thoransa nalazi se i drugo povezano mjesto Le Menuire. Gore lijevo vidimo i lift koji vodi do Meribela i dalje do Courchevel'a i sve to zajedno čini jedno veliko skijalište Tri doline. U Europi je ovo resort koji je smješten na najvišoj nadmorskoj visini na 2300 metara, što mu garantira obilje snijega, pa tako i za vrijeme našeg boravka dok je tu padao snijeg, u nižim krajevima je padala kiša. Mjesto je ispresjecano ovim stazicama, pa tako 90% smještaja imaju pada čovjek. Evo ga, živ. 90% smještaja imaju ski-in, ski-out opcije. Riječ je uglavnom o apartmanima u ovim visokim velikim zgradama. Ima jako malo hotela u odnosu na broj apartmana, međutim može se naći svakakvog smještaja. Ovdje sada dolazimo na cestu i evo, svako normalan tako skinete bordove skije i pređe cestu. Pravo mi neugodno reći kako sam ja prešao, ali u svakom slučaju tu se nastavlja dalje i opet nastavljamo ovom uskom cesticom, ajmo reći stazicom, i tu izlazimo onda na veliki glavni centralni plato. Vidimo da je plato praktički ravan sa vrlo malim nagibom i to ga čini idealnim za učenje skijanja. Pa tako ovdje vidite jako puno škola skijanja i jako puno početnika i vrlo je živo na tom platovu, pogotovo što se i ove sve okolne ili gotovo sve okolne staze iz ovog gornjeg dijela skijališta slijevaju na taj centralni plato i onda može se proći i dalje do ovih prvih liftova, dole do Le Menuira i nastaviti dalje. Mi prolazimo plato i uzimamo prvu sjedežnicu koja nas vraća natrag preko naselja u podnožje ovog vrha ispred kojeg vidimo ravno. Tu s desne strane jako lijepo vidimo koliko puno ljudi skijaša se spušta niz okolne staze i slijeva u centralni dio naselja. Što se tiče ovih apartmana koje vidimo na lijevoj i desnoj strani, u stvari u cijelom naselju, apartmani su građeni, većina tih apartmana je građeno 70. godina za francusku srednju klasu. Pa onda možemo i zamisliti kako oni izgledaju. Oni su za današnje standarde premali. Kada uzimate apartman za 6 ljudi, ili kada agencija nudi apartman za 6 ljudi, to je idealan apartman za 4 osobe. Ako se nudi apartman za 4 osobe, on je idealan za 2. Daću primjer našeg apartmana, on je veličine 39 kvadrata i agencija ga nudi za 6 osoba. Međutim, to je apartman koji odgovara optimalno za 4 osobe. Upravo je to razlog zašto je smještaj u Francuskoj jeftiniji nego sličan u Italiji ili Austriji. U stvari sličan je jako teško naći jer su apartmani u Austriji i Italiji dosta veći. Ovdje agencije ugovaraju i podugovaraju smještaj sa privatnim iznajmljivačima i ako je znači u nekom velikoj kući 20 istih apartmana, u stvari svaki apartman je potpuno drugačije opremljen i druga razina kvalitete. Tu treba imati i malo sreće. I ukupan skijaški paket Ski Pass zajedno sa smještajem u Francuskoj je dosta jeftiniji nego što se to može naći u Austriji i Italiji. Zbog toga je uvijek dobro rezervirati smještaj preko agencije, jer agencija dobiva posebne popuste i za Ski Pass, a vjerojatno i bolju cijenu za smještaj, tako da preporuka je uvijek uzimati smještaj u Francuskoj preko agencije, pogotovo zbog toga što je put jako dugačak i ne isplati se doći na 3-4 dana kao što to možemo napraviti u Italiji i Austriji. Ovdje ako ste prevalili toliki put ispod 7 dana stvarno nema smisla ostajati. S lijeve strane vidimo apartmane Le Balcon, u njima smo i mi odsjeli ovog puta. Oni se nalaze u gornjem dijelu naselja na 2400 metara nadmorske visine. Mi nastavljamo ovom sjedežnicom dalje i dolazimo do možda i najveće atrakcije u Val Thoransu, a to je klub La Folie Du. Mnogi mladi ljudi iz cijele Europe pa i svijeta dolaze samo zbog ovog kluba u Val Thorans. Čak i neki neskijaši uče jedan dan skijanje i dolaze tu samo da bi mogli biti tu i da bi se mogli spustiti onda s ovog mjesta dolje ovom crvenom stazom do centra mjesta.
mnoge partijanere pravi problemi nastaju ovdje. Kada se parti završi, treba se spustiti dole. A to je ako si početnik ili si tek jučer ili danas naučio skijati i trebaš se spustiti po crvenoj stazi, to je jako veliki problem. Zbog toga je predvečer pravi spektakl biti i gledati kako se ljudi spuštaju niz ovu stazu. Ima i koji se spuštaju i na skijama, bordovima, većina ih se spusti normalno. Međutim, jedan broj ljudi ima silne probleme. Onda se padaju, spuštaju se na pancericama, neki na dupetu klize, valjaju se, kotrljaju se. U svakom slučaju cilj je doći do centra mjesta gdje se nastavlja klupski život, svi barovi su otvoreni i rade do jutarnjih sati. Drugi najpoznatiji apreski bar 360 nalazi se nadomak samom naselju. A mi nastavljamo sa istraživanjem skijaških staza koje se nalaze malo dalje od samog centra naselja. Počinjemo sa vrhom koji se nalazi na 3000 metara, Grand Fond. Tu nas dočekuje nešto jači vjetar sa nanosima snijega. Vidljivost je nešto slabija nego u donjem dijelu staza. A kako slaba vidljivost može prouzročiti velike probleme, upravo ćete vidjeti. Ajde, može. Ups! Šta je ovo? Vidljivost je odlična. Malo je nedostajalo da završimo na ovom kamenju, ali dobro, ipak nije tako loša vidljivost. Sve smo na vrijeme uočili. I evo, spuštamo se prema dolini, prema donjem dijelu doline. S desne strane vidimo Les Menuirs. Žica koju vidimo iznad, odnosno žica ispod koje prolazimo sada, je gondola Cime Caron. Ona vodi do najvišeg vrha u Val Thoransu, 3200 metara, sa fantastičnim pogledom i na Mont Blanc i okolne planine. Međutim, mi nismo imali sreće cijelo ovih tjedan dana koliko smo bili tu, niti jednom ta gondola nije radila zbog jakog vjetra, vjerojatno i snijega. Ono što smo primjećivali oko sebe je jako puno padova. Evo, dogodi se i nama. Dogodi se i najboljima. Evo, neka nakupina snijega je bila, a ovo su skije sa ovim malim rokerom, malim zavojem i to kad se zabiješ u takav snijeg, onda nema pomoći. Srećom, prošlo se bez ozljeda i mi nastavljamo dalje. Spuštamo se do gondole Caron koja nas podiže na 2300 metara. Na vrhu te gondole otvara se ovaj prekrasni pogled. Ispred nas se nalazi Val Thorens i sada donosimo odluku da ćemo ići na ove staze desno od Val Thorensa. Ovdje skrećemo lijevo i tu će nam se otvoriti prekrasne široke staze. Nešto najljepše što možete na skijanju doživjeti, široke staze sa prekrasnim pogledom. Ovo je uživanje i praznik za oči. Još jednom se penjemo gondolom na isti vrh, ali ovog puta kod ovog znaka ne idemo lijevo, nego produžavamo ravno. Tu nam se otvaraju opet nove panorame, novi prekrasni pogledi. Zbilja je nevjerojatan užitak raditi kruzing u ovom dijelu staze. Staza je nešto uža, ali je prekrasna. Nema gužve, nema ljudi, može se uživati u totalnoj ljepoti. Opet nailazimo na udar vjetra, zvuči zastrašujuće, ali izgleda prekrasno. Lagano se spuštamo opet do centra mjesta, prolazimo taj centralni plato i dolazimo do gondole Peclet, koja će nas podići na nepunih 3000 metara.
točnije 2944 metra. Tu vidimo mogućnost dvije staze desno, jedna lijevo, međutim svaka od tih staza se poslije grana na više staza, tako da s ovom gondolom se može provesti pa i do pola dana dok se prođu sve te staze koje idu s ovog vrha. Ranije nisam spomenuo, ali u Val Thoransu ima 150 km staza sa susjednim skijalištima, sa Meribelom, sa Courchevelom, znači sa susjedne dvije doline. Sve ukupno ima 600 km staza i to ovo skijaško područje čini najvećim skijalištem na svijetu sa povezanim stazama. Ski pas se može kupiti samo za Val Thorens, a može se kupiti za sve tri doline. Mi smo naš ski pas za sve tri doline platili svega 40 € više za tjedan dana nego samo za Val Thorens. Mi smo se sada odlučili proći kroz centar mjesta i otići u donji dio doline i skijati malo u tom dijelu. No prije toga, s obzirom da prolazimo kroz ovaj centar gdje se nalazi jako puno restorana, barova i svega, napravit ćemo tu jednu malu pauzu, a to je pravo vrijeme da vam pokažemo kakve su cijene po tim lokalima, a da ne bi pričali, evo pogledajte par cjenika pa sami prosudite kakve su cijene. U stvari mogu reći, cijene su u odnosu na uobičajena ili prosječna skijališta po Italiji i Austriji dosta više čak. Mi ovom uskom stazom nastavljamo dalje do ovog donjeg dijela doline, do mjesta Le Menuire. Tu uzimamo gondolu Point de la Masse koja nas podiže na 2800 metara na istoimeni vrh, od kuda se pruža prekrasan pogled na okolne planine, na alpske vrhove, pogled seže čak do Mont Blana. Prekrasno mjesto za fotkanje, za uživanje. Tu sam negdje izgubio ostatak ekipe, pa dalje nastavljam sam. Ali sam ili ne, ovo oduzima dah. A kad smo već kod oduzimanja daha, u nekoliko navrata na ovim visinama osjetio sam baš gubitak daha. Pogledom na ovu desnu crvenu stazu vidim da ima puno hupsera i u trenutku donosim odluku da idem lijevo, čini se puno bolja staza, plava. I nisam pogriješio. Molim. Halo. Pa evo spuštam se niz ovo brdo od odgod svrha. Šta, gdje ste vi? Ajde, ništa, dole ću vas negdje onda čekati. Ajde, bok. Dogovor je pao da se nađemo na dnu staze, ja nastavljam dalje i dolazim do ove odlične pozicije na kojoj se vidi cijela dolina. Tu vidimo mjesto Le Menuires, vidimo ove staze gore iznad njega i iza brda tamo možemo preko brda doći do sljedeće doline Meribel. Nastavljam dalje i gore lijevo vidimo i mjesto Val Thorens. Vrlo zgodno vidjeti s jednog mjesta sva ova mjesta u dolini. Ja nastavljam dalje ovom malom stazicom i dolazim do neke poučne staze, šta je to, neka Friendly Natural Park, prijateljski park prirode. Pa to je ovako neka zezancija za djecu. Evo još jedan ulaz. I ovo je u stvari neka stazica poučna gdje se predstavljaju životinje koje žive u ovom kraju. Malo razgibavanja dobro dođe, inače bi na ovoj stazi postalo i dosadno.
nakon ovih tunelića, zadnja boksačka serija i to bi bilo to od zabave na ovoj stazi. Vraćamo se u centar naselja, uzimamo ovu sjedežnicu La Blanc i odlučujemo se spustiti po ovoj stazi koja je zanimljivo označena kao crna, s desne strane je crvena, s lijeve strane je crna, iako je padina jednakog nagiba. Jedini razlog zašto bi to mogla biti crna staza jeste to što je staza neuređena. Evo, tu je taj dio o kojem sam pričao, znači s lijeve strane nastavlja ta crvena staza, mi idemo desno i ta staza je označena kao crna. Neko je postavio i veleslalomsku stazu, pa ćemo mi to iskoristiti. A koliko je ova staza crna i opasna, govori nam ova grupa skijaša ispred nas. Vidi se da je to škola skijanja, a ljudi su možda jučer prvi put stali na skije i evo već se spuštaju niz crnu stazu. I evo, nakon ovog posljednjeg pada, ja se nadam da je posljednji u ovom videu, zamolit ću vas da nam učinite veliku uslugu i stisnete jedan like i subscribe. Nama to puno znači. I ovo je bio negdje kraj relativno lijepog vremena koje nas je pratilo prvih dana. Uslijedila su 2 dana velikog snijega, vjetra i vrlo teških uvjeta za skijanje. No, nas to nije spriječilo. Ali nema predaje. Vidim da ni ostale skijaše nije spriječilo ovakvo vrijeme da izađu na staze, čak ni ove početnike. A evo vidimo tu je ove baletane, ovo je inače učitelj skijanja. Vidljivost 0. Da nema ovog dobrog čovjeka ispred mene u crnom, ko zna gdje bi završio. A kada vrijeme na stazi nije najbolje, pravo je vrijeme za obići malo ove lokale, barove, pa tako ulazimo u jedan od 2 iglu bara koji se nalaze uz samu stazu. Baš su se potrudili s ovim dekoracijama po zidovima, jako puno ledenih skulptura. I prethodni iglu bar i ovaj restoran nalaze se svega par stotina metara iznad samog naselja, ali u samu stazu. Treba reći da je ovo samo poslužni restoran i da su u njemu cijene nešto niže nego u ostalim lokalima jer nema konobara. A za sami kraj evo nekoliko neobičnih instalacija, gondola koje smo vidjeli u Val Thoransu, 3 spojene gondole i zatim ova košara koja prevozi ljude preko ceste u Le Menuirsu. U opisu videa pogledajte našu preporuku za rezervaciju smještaja u Francuskoj.